Ja sam ga vidio posljednjih, još su ga vidjeli ovi lokalni ovdje mještani. To ovdje baš patra bio, naš kuk. Ja on tamo staju. Bio raspoložen. Bio baš ono, bacire na glavi, rusa, što. Harisov nestanak prijavljen je policijskoj stanici Fojnica u nedjelju, od kada i traje potraga u kojoj učestvuje više od 100 ljudi. Tragovi, barem po zvaničnim informacijama, još nisu pronađeni, a učesnici potrage, među kojima su i planinari, kažu da je i Haris dobar poznavalac ovog područja i sam planinar. Poznaje ovaj vrlet idealno dobro, jer sa mnom je i sa Slađom se otvorili ove staze, evo markirali uvijek. I zimi prolazili ljeti. Mi do sada nismo pronašli nikakve tragove koje ukazuju da je osoba bila upravo na tom mjestu. Raspolažemo s određenim informacijama na osnovu kojih poduzimamo određene aktivnosti. Do sada je pretraženo oko 10 kvadratnih kilometara terena, no loši vremenski uvjeti, kiša i gusta magla otežavaju pretraživanje terena koje će biti nastavljeno.